Komemorativnu sjednicu povodom smrti profesora Nijaza Durakovića održao je SDP u sali federalnog parlamenta. Nijaz Duraković je bio osnivač SDP-a BiH nakon raspada bivšeg Saveza komunista. Duraković je dao ime ovoj stranci i napisao njegov program. Bio je prvi predsjednik te stranke od 88. do 97. godine. Članovi SDP-a, nekadašnji drugovi i saradnici profesora Nijaza Durakovića, istakli su njegovu ljudsku veličinu, naglasili bogatu političku i naučnu karijeru te iznimnu ulogu u očuvanju bosansko-hercegovačke državnosti i pluralnosti bosansko-hercegovačkog društva. Profesor Duraković je podario zemlju bosansko-hercegovačku i njene ljude najboljim idejama za život u miru i zajedništvu i dakako evropskom prosperitetu. Generacije koje dolaze, na primjeru Nijaza Durakovića, mogu istinski naučiti kako se voli svoja zemlja i kako se za nju predano radi i bori. Profesor Duraković je sigurno jedan od ljudi koji su obilježili kraj 20. stoljeća i početak ovog vijeka u Bosni i Hercegovini i kao naučnik i kao politička ličnost. I kao jedan od, slobodno mogu reći, vodećih ljudi u ljevičarskom pokretu u Bosni i Hercegovini. Uvijek je govorio i javno i u našim intimnim razgovorima. Ja sam socijaldemokrata. To ću ostati dok sam živ. Želio je Bosnu i Hercegovinu jedinstvenu, bogatu različitostima i primjerenu svima koji u njoj žive. Nijaz će ostati čovjek koji će se pamtiti, a njegov stvaralački i naučni opus, uvjeren sam, vremenom će samo postati vredniji i potrebniji.